Izraelska vojna operacija i dalje je u toku na cijelom području pojasa Gaze. Od ranih jutarnjih sati fokus je na sjeveru pojasa. Ondje su izraelski borbeni avioni gađali porodične kuće u četvrti Zejtun. Ubijeno je 6 Palestinaca. Pripadnici civilne zaštite uspjeli su doći do tijela 3 osobe, ubijene u četvrti Tel al-Hava. Među žrtvama su bile majka i njena kćerka. Ta je četvrt bila izložena žestokim razarajućim napadima. Odavde možemo čuti razmjenu vatre između pripadnika Hamasa i izraelske vojske koje su stacionirane u koridoru Necarim. Ondje je također zabilježeno više zračnih napada, uključujući i centralne dijelove pojasa u blizini kampa El Magazi, kao i na jugu u samom Rafahu, gdje se medicinsko osoblje bori za živote žrtava, uporedo spasilačkim timovima i pripadnicima palestinske civilne odbrane.